Evo jedna malo vedrija reportaža. Na blagdan Valentinova prije točno 50 godina Terezija Burek rekla je sudbonosno da suprugu Franji. Ono ih je odvelo u nezaboravno 50-godišnje životno putovanje. Proslavu zlatnog jubileja ovjekovječili su obnovom bračnih zavjeta. Ljubavna priča Franje i Terezije Burek iz Velike Črešnjevice započela je davne 1965. godine. Svoju životnu suputnicu Franjo je pronašao tijekom jedne svadbe, a hrabrosti za prošnju svoje buduće supruge itekako mu je trebalo. Ja sam bila u Maloj Trešnjevici, neki svati su bili i onda je on mene vidio. Ja sam vozila se na motoru i vidio me da... I onda je došao za, možda za mjesec dana kod mene u prošnju. Ja sam odmah rekla ja. Da, malo smo ovoga kuražu napravili i popili par čaša gemišta i tako smo došli. Ne, ona nije znala da ću ja gemišta popiti. Gospođa je pristala na Franjinu prošnju, a vjenčali su se prije pola stoljeća, točno na blagdan Valentinova. Prisjećaju se kako je izgledao dan njihova vjenčanja. Danas budemo u fijakeru, a prije smo išli na ovim kolima konjskima. I svirci su išli sa gumenjakom, a mi smo sa kolima. I dok smo došli u Pitomaću, puko kotac se razletio. Ja. 40 godina živjeli su i radili u Njemačkoj, a sada uživaju mirovinu u Velikoj Črešnjevici. Plod njihove ljubavi u braku je kći jedinica, koja u roditeljima ima samo riječi hvale. Da su jako vredni, služni, da su jednog za drugog, da su uvijek bili za mene, dok i nije bilo dobro i meni u mojem braku. Danas, 50 godina kasnije, u prisutnosti obitelji i prijatelja u kapeli Svetog Ilije u Velikoj Črešnjevici, obnovili su bračne zavjete koje su jedno drugom dali te daleke 1965. godine. Zajedno s njima proslavi su se priključili i njihovi susjedi, Josip i Biljana Takač, koji su na pola puta i slave 25 godina od sudbonosnog da. Napominju kako su ljubav i razumijevanje ključni za dobar i dugovječan brak. Međusobno razumijevanje, nekad i patnja, nekad i veselja i radost, ali ima svega u svakom braku. To ne vidim, savršen brak u kojemu sve štima. A uvijek jedna dobra svađa pohodi i dobrim ljubavima poslije toga. U današnje vrijeme kada se brakovi brzo sklapaju, a još brže razvode, Terezija mladima koji tek stupaju u brak poručuje. Da produraju i da se razumijevaju i... Lako se rastati, a poslije djeca pate. Ozbiljno. Jako. Djeca su pogođena više nego mladi. Uz obnovljene zavjete i reprizu vjenčanja, oba para nadaju se da će još mnogo sretnih godišnjica provesti u ljubavi koju pružaju jedni drugima, okružene ljudima koji ih vole i poštuju. Eto, Terezi i Franji, bilo je...